predsjednika Republike Hrvatske, znači 99. godine je umro, je tako? A ovaj trg je već 2002. godine obnovljen, da. Znači, 2002. godine ovaj trg je uređen, obnovljen, vidite kako je lijep. Jeste vidi kako ima cvijeća? Ja imam ovo novo, neću sada, da je to već. Ja isto, ja isto. Ja se vrati. Dobro.